Većina muškaraca s kojima radim ima sve. Karijeru, status, viziju. No kada dođu kući čeka ih tišina. Ili još gore, krivi izbori koji crpe energiju. Aplikacije za upoznavanje postale su gubitak vremena. A pronalaženje partnerice koja razumije tvoj tempo života čini se kao nemoguća misija. Ja sam Gordana i tu sam da to promijenim. Kao tvoj matchmaker ne listam bazu podataka, nego strateški tražim partnericu koja dijeli tvoje vrijednosti. Idemo i korak dalje. Radim na vašoj komunikaciji i intimi, jer vrhunska veza traži vrhunske vještine. Vrijeme je da tvoj privatni život prati tvoj poslovni uspjeh. Ako si spreman za zrelu vezu bez igrica, termin za razgovor dogovorimo danas. Detalji te čekaju u opisu videa. Vidimo se.